ogroman broj gledatelja, lijepo vrijeme napokon i zaista ovo je spektakl. Svi šefovi timova i svi vozači s kojima sam pričao su rekli da je ovo zaista jedan od najizazovnijih relija u sezoni. I ona riječ koja uvijek prati taj Croatia Rally je tricky, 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 svi tricky. I to tako da rally treba izgledati.